Na radost velikog broja građana, posebno onih najmlađih, u Banovićima je otvoreno prvo klizalište u povijesti grada. Otvaranje klizališta na Gradskom trgu posebno je obradovalo banovićke mališane koji će u naredne 3 sedmice moći uživati u najljepšim zimskim radostima. Pa baš super, stvari, dobra promjena, ono što su nešto bar napravili za raz, bit će zanimljivo. Jesi klizao ikad? Jesam, klizao sam, bilo je u Tuzli, tako znam. Prelijepo, hoću klizati, klizala sam zadnji put u Tuzli. Pa ovo je super zato što je mal grad i mislim da je ovo super za nas. Klizalište je dio projekta za dječji osmijeh, čiji je pokrovitelj općinski načelnik Bego Gutić. Pa evo, ovo je meni jedan od najdražih projekata. Puno sam u svojoj karijeri do sad projekata realizirao iz svih oblasti, društvenih, kulture, sporta, ali kažem, vratiti osmijeh djeci na lice je jedan od najljepših, najdražih projekata. Ono što smo obećavali građanima, to su promjene u Banovićima, evo i ovo je dio promjena. Drago mi je da smo u vrijeme pandemije, u vrijeme COVID-a našli mogućnost da usrećemo naše najmlađe članove. Ovo je novina za Banoviće, nastavit ćemo, vjerovatno će ovo postati tradicija svake godine da u Banovićima u zimskom periodu organiziramo klizalište, a vjerovatno i neke druge sadržaje koje imaju veze sa ovim zimskim uslovima. Nosilac svih aktivnosti oko otvaranja klizališta u Banovićima je javna ustanova Centar za kulturu i informisanje. Javna ustanova Centar za kulturu i informisanje je nosilac ove aktivnosti nabavke stečkog klizališta površine 188 metara kvadratnih. Ovo klizalište će biti dostupno od danas do 4. februara u 2 termina svim našim građanima. Mi smo iz Centra za kulturu i informisanje presretni da smo organizatori ovakve jedne manifestacije. Korištenje ledene plohe u Banovićima je besplatno kao i iznajmljivanje klizaljki, a u cilju poštivanja propisanih epidemioloških mjera na klizalištu u jednoj skupini moći će biti maksimalno 12 osoba.